Srbijom vladaju popovi, a ne Lazar. Kud god se okreneš, svuda siga i sukno. Bolje bi bilo da pripaziš šta govoriš. Da bi mi neko zapušio usta, morao bi da bude barem knez, a ne knežev sestrić, Musa Vinčić. Ako tvoj otac, Levčanine, nekom Levčom nije uspeo da te nauči redu, da nismo u ovom dvoru u kome smo, naučio bi te ovaj mač. Hoćemo li mi da se tučemo protiv Turaka ili među sobom? Ja, vraćo Musić, nisam došao ovdje da pregovaram s kneževim sestrićima, nego sam došao kod toga našeg, kako se sada potpisuje, u Hrista, Boga blagovernog i samodržavnog gospodina Srbljem i Podunavlju Stefana, kneza Lazara. Da probam da ga nerazumnog urazumim, da sklanja vojsku s Kosova, da beži, da se ne tuče, već da pregovara. Prvo, Levčanine, o glavi možda i može da se pregovara, ali o obrazu koji ima obraza ne može. A drugo, znam ja zašto ti nećeš u bitku. Ti misliš daleko je Levač od Kosova. A Kosovo će ti sutra stići u Levač. I jači od tebe su priznali tursku vlast. Koji jači? Kralj Marko, despot Konstantin Dejanović. Kažeš jači? A šta su oni uradili sa tom jačinom? Jesu li oni vratili Altomanovićeve zemlje? Ili ja? Ko je od poražene i raskomadane Srbije stvorio kneževinu koja bi, ako Bog da, uz Božiju pomoć i našu slogu i snagu, jednom opet mogla postati carstvo. Dok su svi rasipali, ko je se birao? Marko, Konstantin ili Lazar? Marko i Konstantin su izbjegli prolivanje krvi. Sačuvali su zemlju, sačuvali narod. Sačuvali su oni tamnavče svoje krune. Bolje da kaže, misle da su sačuvali. Dok tvoji seljaci, Lazare, zajedno s tobom budu ostavljali kosti po Kosovu, njihovi će mirno da žanju pšenicu. Žanju da mogu da Turcima plate harač. Mirno žanju da bi mogli mirno da gladuju. Od takvog se mira moramo braniti. I još nešto. Nemojte vi da mi pričate o seljacima. Nije vama ni do seljaka, ni do Srbije. Vama je svejedno da li će vam Levač, Braničevo, Tamnava ili Mačva osvanuti sutra u Ugarskoj ili u Turskoj. Vama je važno da vam je kruna na glavi. Zlato u kesije, suknu u sanducima. To baš neće biti istina, kneže. Šta je istina, šta nije, ne dokazuje se ovdje, nego na Kosovu. Jeste li vi došli da se borite ili da pričate? Mi smo ovdje i došli da razgovaramo, vredi li ili ne vredi da se borimo. Nije pitanje hoćemo li ili nećemo da se borimo, nego hoćemo li ili nećemo da postojimo. A dolaziti Muratu pod čador, usput se klanjati njegovim konjušarima, berberima, kuvarima i konjskim repovima, a samom Muratu ljubiti skutu čizmu. Da li to za tebe znači postojati? Kneže, prevelika je turska sila i ordija. Preveliki je, tamnavče, bojim se tvoj strah. Ili se sve ovo gradilo i stvaralo zato da ga naš strah razgrađuje i rastvara. Ako na tursku silu i ordiju danas ne poletimo kao sokolovi, sutra će nam kneževsku trpezu preletati kokoške, kokodačići. Nešto dugo ostadoste među Turcima. Zadržali smo se duže nego što smo računali, kneže. Šta imate da kažete? Nažalost, ništa dobro. Turska vojska je pritisla celo Kosovo. Jednim krilom se oslanja na Lab, a drugim na Sitnicu. Od šatora su podigli čitavu varoš. Sa ulicama uzduž i popreko. Sa ašinicama, zanatlijama, dućanima. Turaka ima bar 2 puta više na Srba. Da ne preteruješ? Turci prvo imaju janičare 50.000, pa imaju azape 30.000, pa imaju pešake zvane jaje 60.000, pa imaju akinđije 20.000. A Srba jedva da ima 70. Da je barem Dubrovčan i Radoslević, kao što je obećao, izradio one balistre i bombarde. Vojska je velika, ali skupljena s koca i s konopca. Hteli bi snagu da nadoknade brojem, to i nisu Delije i Gazije, nego Levente. Ne bi rekao čestiti, kneže, da su Levente, ali da su birani s konca i s konopce. Turska vojska je pažljivo birana, dobro uvežbana, dobro naoružana i odlično plaćena. Vaši se izveštaji očito ne slažu. Toplica kaže belo, a Kosančić crno. Da li ti, Kosančiću, hoćeš crnim da me obeshrabriš, a ti, Toplice, belim da me ohrabriš? Ja bih pre verovao Kosančićevim rečima. Pa bi se pred turskom silom i ordijom zajedno sa Levčaninom Obiliću mirno vratio u svoje mirne zemlje. Znam ja da na Turke moramo udariti, ali ako moramo da udaramo, bar ne moramo naslepo. Sultan Murad je doveo obe vojske. I vojsko iz Rumelije i vojsko iz Anadolije. Sa sinovima Jakubom i Bajazitom. A tu su i Ennebej, Subošan, Jeverno-Zbega. To su njegove najbolje vojskovođe. Za njih to nije bitka kao ostale bitke. A zar za nas jeste? Za njih je to, kneže Lazare, sveti rat. A zar za nas nije? Ima li još nešto važno, Kosančiću? Ima, čestiti kneže. Ima, među turskom vojskom ima i Srba, i Grka, i Zepire, i Tesara. Na Muratovom dvoru kao rikabdar vedri oblači neki Srbin. Srbin Hamza! Radi se o turskim vazalima, kneže. To su hrišćanski vojnici i vitezovi. Hrišćanski se mačeva, ako ste pametni, čuvajte više od turskih jadagana. Dakle, gospodo, izveštaje sa Kosova smo čuli. Turci su takvi kakvi su i to su što su. Sada je najpreče da vidimo kakvi smo mi. A ako je tačno što kaže Kosančić, da je Turaka 2 puta više no Srba. Ja ne odlučujem da li ću ići u bitku po tome kolika je sila koja mi preti, nego po tome koliku svetinju branim.